Na Zagrebačkim Sveticama održana je utrka u sportskom hodanju nazvana 3 km za 3 kralja u 4 kategorije. Dijelić dobre atmosfere donosi naša novinarska ekipa. Tko hoće, nađe i način, je rečenica koja vrlo dobro opisuje ekipu atletskih hodača koji su tijekom frustrirajućih mjeseci karantene pokrenuli utrku 3 km na 3 kralja i izliječili svoje frustracije. To je utrka koju smo pokrenuli prije 2 godine kad smo bili svi isfrustirani jer se nismo mogli natjecati mjesecima radi covida i onda smo na pol poskrivečki napravili nas recimo 10-ak zagriženih entuzijasta utrku koja je onda prošle godine već dobila malo ozbiljnije izdanje, a sad se odjednom pojavilo i neke naše kolege iz Slovenije, iz Italije i sad odjednom imamo skoro pa pravu ozbiljnu utrku. Za sudjelovanje u ovoj utrci nije potrebno biti profesionalac, već samo poznavati pravila atletskog hodanja, a to obično samo znaju oni koji su članovi nekog kluba. Kada brzo hodamo, kako se neka ta disciplina zvala, to može značiti koješta. Međutim, kada se kaže sportsko hodanje ili izraz koji bi meni bio draže da se usvojio, ali nije atletsko hodanje, onda se to podrazumijeva da se hoda po nekim atletskim pravilima. Pravila su vrlo jasna, jednostavna, omogućavaju u praksi dosta različitih stilova i načina hodanja, a osnovne dvije stvari su da ne smiju biti istovremeno obje noge u zraku, vidljivo okom suca, a drugo pravilo je malo neobično, ali itekako potrebno, da noga koja je na tlu, od polaganja na tlo do okomice mora biti ispružena u koljenu. To su dva pravila koja su generalno, suci prave kontrolu tih pravila i po tome se hoda. Jasno, kao i svagdje gdje ima sudaca, ima puno onda problema, ovaj hoda, ovaj ne hoda i tako, ali ipak je to sve svojim tokom. Ovo natjecanje bi brzo hodaši nazvali najnižim rangom natjecanja, te ga radije svrstali pod trening jer se većina kroz godinu priprema za državna, pa čak i svjetska. Ovo je jedna vrlo zanimljiva utrka iz razloga jer je van sezone. Pošto nam se evo vrijeme služi, pa su vremenski uvjeti nam praktički idealni. Pripremali smo se naravno treninzima u našim gradovima i očekujemo rezultate koji će biti potvrda naših treninga koje smo radili kroz prethodne 2 mjeseca. Za ovog hodača dolazak na ovu utrku je već tradicija Sveta tri kralja. Bio sam i ovdje prošle godine i uvijek kad je neka utrka hodanja se rado odazovemo. Dolaze ljudi iz više različitih gradova i ovo je jedna jako jedno lijepo druženje prije svega jer su hodači vrlo povezani i svi se međusobno znamo, tako da se okupimo zajedno je uvijek veselo i uživamo. Iako se trener Haubrich ne šalio kako je ovo savršena disciplina za ljude u mirovini jer su ozljede minimalne, interes mladih je velik. Štoviše, kao i u brojnim drugim sportovima, i tu imamo prvake i prvakinje. Zapravo sam ja krenula sa trčanjem. Zato što moj profesor tjelesnog, u osnovi primijetio da sam brza. Ja sam krenula sa trčanjem i onda su me zapravo treneri nagovorili da krenem na hodanje jer imam talent za to. I onda sam tako krenula na hodanje. Ovo je zamišljeno kao natjecanje, no glavna nagrada je dobro druženje u sportskom duhu. Našli smo se na Sveticama, nas nekoliko trenera i napravit ćemo ovdje tu utrku u danu kad na Sveticama nije gužva, inače tu bude puno i treninga i svega. Sada je jednostavno jedan period gdje su mi u klubu rekli može, idemo. Sportsko hodanje ili atletsko hodanje je disciplina kojom se svatko može baviti, ali i početi baviti u bilo kojoj dobi.